OnlyFans nije fora. Ovo je stranica gdje kreatori imaju svoju slobodu postavljati sadržaj kakav god oni žele, ali je on namijenjen samo za one najvjernije pratitelje. Znamo svi jako dobro kakav se sadržaj tamo pojavljuje. Hehe, ovo je sranje. Cilj je da ti plaćaš neku svotu novaca mjesečno kako bi imao pristup da vidiš nečiju golu ili golog, ovisi ko šta voli. Samo mi nije jasno razmišljanje jednog kromanjonca koji uplati novce za ovo. Doslovno imaš čitavo smetlište takvog sadržaja na milijun različitih stranica i to skroz besplatno. I ti bi sad plaćao recimo Senadi Nurkić $50 mjesečno. Zašto? Ne može mi nitko dati dobar razlog za to. Svake nedelje posneć. Hihihi. A dobro, možda i može. Ne, imam moral. Ne privlači me ova tvoja neizbježna top ponuda od 90% popusta. Ženo u 30-ima. Još pogotovo kad vidim kakva je osoba u pitanju. Hi guys, my name is Maca. I am a famous person. Join me here and see all of my unpublished, uncensored photos and videos and chat with me. 130 tisuća ljudi, jel me neko sprda? 413 slika i 246 videa. Dobro, kako uopće izgleda njen radni dan, stari moji? Sve što intimno radi, snima i trpa u svoj OnlyFans za ljude koji plaćaju $50 mjesečno. Pa mislim, nema kruha bez motike i to je opće poznato, te itekako ima veze sa ovim. Maca dere biznis i u to nema sumnja. Naročito kad od fetiša na stopala napravi čitavu pjesmu. Ali nije ona jedina, imamo i ovog lika. Da, ova osoba ima OnlyFans. Po Twitteru je njegovo dupe sjevalo svugdje jer su ljudi počeli objavljivati njegov OnlyFans sadržaj javno. Ah, dosta! Opalite subscribe. Ne ovom liku za $15, niti Maci za $50, već meni. I to skroz besplatno i imate privilegiju gledat jako glupe videe na koje se, ja se nadam, možete nasmijat. Ne za nemoral, da za idiota. Subscribe. Kako se kaže ispravno na engleski, da li voliš me? Do you loves, jajas, me?